U Briselu nema niti jednog lobista. Barem vam se ovdje u sjedištu europskih institucija niko tako neće predstaviti. No na hodnicima Europskog parlamenta i Europske komisije lako ćete susresti nekog od 10.000 predstavnika raznih interesnih skupina ili nekog od 6.000 odvjetnika, ekonomista i komunikologa zaposlenih u 200-tinjak odvjetničkih ureda specijaliziranih za europsko zakonodavstvo. Svi oni ustrajno svakog dana lobiraju, ali svoje zanimanje ne žele tako nazvati. Zanimalo nas je zašto. Riječ lobiranje se ne rabi, budući da se percipira kao ograničena nastajanje u lobiju i razgovaranje s dužnosnicima i parlamentarcima. Ljudi vole rabiti šire pojmove, poput konzultanata, savjetnika, odvjetnika. Tako svoj pristup poslu predstavljamo sveobuhvatnijim od samog lobiranja. Tvrtke traže lobiste u Briselu kada žele doznati kako će se neka promjena u zakonodavstvu Unije odraziti na njihovo poslovanje ili kada nastoje usmjeriti te promjene prema svojim interesima. Lobiranje je uvijek dvostrano. Zastupnika u Europskom parlamentu ili visokog dužnosnika Europske komisije kojeg lobist odredi kao svoju metu najlakše će obraditi ako mu uzvrati informacijom o tome kako će, na primjer, nova direktiva o zaštiti okoliša biti dočekana u industriji papira. Mi u stvari pružamo informacije, provodimo kampanje, gradimo koalicije. Klijenti nam ne dođu reći da imaju recimo problema s prijevozom, reći će da imaju problem s koaliranjem. Povezivanje tvrtki i sličnih pogleda na posljedice nekog novog pravila igre što ga unijina administracija upravo priprema, ključni je izazov briselskih lobista. Snažna i bučna savezništva prisiljavaju eurobirokrate da još jednom prouče njihove argumente. Zanimalo nas je, sudjeluju li već i hrvatske tvrtke u tim briselskim poslovno-političkim nadmetanjima. Hrvatske tvrtke se najviše obraćaju sa pitanjima u vezi trenutnog stanja u EU zakonodavstvu, u sektoru prehrane, poljoprivrede i pravila trgovine. Na primjer, pitaju za razne certifikate, načine označavanja proizvoda, kvote, carine i ostalo. I znači, pitanja se odnose gotovo isključivo na trenutno stanje. Dok moji strani klijenti koji imaju razvijenu strategiju poslovanja uviđaju da moraju pratiti buduće događaje u svezi europskog zakonodavstva. U priručniku za briselske lobiste naglašena je uloga medija u pripremi svake kampanje. Povjerenici Europske komisije i zastupnici u Europskom parlamentu pomno prate što novinari o njima pišu ili izvještavaju, što kritiziraju. Cijeli timovi tajnica svakodnevno izrezuju članke iz svjetskog tiska u kojima se spominje Unija. Stoga nismo imali većih problema u dogovaranju razgovora s predstavnicima konzultantskih tvrtki, jer kažu, uskoro će lobisti možda zatrebati pomoć hrvatskih novinara u pritisku na eurobirokrate ili u guranju neke teme kroz unijine institucije koja zanima njihove poslovne partnere.